Dakle, već sam najavio, gospodin Tomislav Ćurković i Hrvoje Hrabak će naravno moderirati okrugli stol strategija prostornog uređenja, pa ću zamoliti da nam se sudionici okruglog stola pridruže ovdje na pozornici. Savjetnik u kabinetu ministrice Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja, gospodin Držislav Dobrinić je tu. Evo, pozdravljamo, malo razbijamo tremu svima nama skupa. Ne da je vi imate, ali... Profesorica Maja Fredotović s Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Splitu je tu. Ministar turizma, gospodin Darko Lorencin je još jednom s nama. Gospodin Aleksandar Lukić, Geografski odsjek Prirodoslovno-matematičkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. S instituta Ivo Pilar i Arhitektonskog fakulteta u Zagrebu izvanredna profesorica doktorica Anka Mišetić. I gospodin Srećko Pegan, Savjet prostornog uređenja Republike Hrvatske. Prvi naš okrugli stol, strategija prostornog uređenja. Izvolite. Sjednite. I mi ćemo. Dakle, mi smo za naš program ipak odabrali ne neki bottom-up, nego top-down pristup, pa ćemo prvo pričati o strategiji. Naime, u čitavom spletu zapravo reformiranja regulative i sve dokumentacije koja određuje prostorni razvoj u Hrvatskoj, možda ipak krunski dokument strategija prostornog razvoja sada nakon dosta godina, dakle nakon 97. dobiva negdje ove godine ili rano sljedeće godine svoje novo izdanje. Tijekom ranije ove godine, dakle pred nekih 6 mjeseci, je izašlo izvješće o stanju u prostoru koje je organiziralo, izradu njega je organiziralo nadležno ministarstvo i čitajući to izvješće o stanju u prostoru stvarno smo bili vrlo sretni zapravo i postavljenim tezama i nekom analitičnošću u kojoj taj dokument ide naprijed. Možda s jedne strane u svakom slučaju ta teza o integralnosti promišljanja prostornog razvoja je nešto vrlo važno, ali nešto čega smo svjesni od prije. Jedna druga tema ili teza koja se postavlja, a koja je, ja bih rekao, revolucionarna u ovom prostornom razvoju koji promatramo zadnje vrijeme, je ta da se zapravo temeljem sagledavanja svih prostornih planova gradova i općina došlo do nekih inicijalnih podataka o količini zapravo građevinskih područja namijenjenih raznim granama i zaključku da zapravo ti podaci o količini građevinskih područja nikako ne korespondiraju ni sa trenutnom gospodarskom aktivnošću pa ni s demografijom, a boga mi ni sa kakvom planiranom ili predvidivom. Taj zaključak o nužnosti ekonomizacije zapravo prostornog gospodarenja Hrvatskom je jedan novi i vrlo pametan zaključak, jer ovakav razvučeni scenarij u kojem imamo previše zapravo kontinuirano izaziva puno prevelike troškove organizacijske, infrastrukturne i zapravo kontinuirano rađa ekscese u prostoru. Naravno, od strategije, osim što očekujemo smjernice, ne očekujemo neke direktne alate i mjere za aplikaciju u prostoru, a dijelom ćemo se kroz ovaj današnji panel dodirnut i toga. Ne znam da li bi Tomislav bio nešto još u uvodu. Tako da bih ja započeo zapravo s ovim panelom i prvo bi pitanje uputio ili temu ili natuknicu Anki Mišetić.
da zapravo krenemo od strategije kao nečega što je zapravo vrijednosni stav, odnosno da li je nama ova dezorijentiranost koju svjedočimo zadnjih godina zapravo odraz nedostatka tog vrijednosnog stava, odnosno svijesti o vlastitom identitetu, onome što imamo, onome što možemo iskoristiti. Da li je zapravo to negdje dubinski mentalitetski ključ te dezorijentiranosti koje svjedočimo? Hvala lijepa, dobar dan svima. Ja kao sociolog, evo imam tu čast da započnemo ovu diskusiju. Razmišljala sam dosta o tome kako fokusirati taj odnos sociologije i strategije. Koji bi bio doprinos sociologa, jer mi sociolozi nekako uvijek smo tu pri ruci kao jedna vrsta servisa u različitim temama. Jel? A s druge strane, nekako mi se čini da se bez nas ne može razumjeti društvo. Upravo strategija je jedna razina promišljanja o našem društvu i o njegovom razvoju gdje se sociologija možda može najbolje iskoristiti ili dati svoj nekakav doprinos. Mi sociolozi polazimo od te pretpostavke da je ta veza društva i prostora neraskidiva i zapravo sva društva kroz svoj razvoj, kroz svoje samokonstituiranje manipuliraju prostorom, prerađuju ga, procjenjuju ga, mijenjaju ga, prilagođavaju ga i sad ono što je ključno u svemu tome jest da to rade sukladno kulturnim normama i vrijednostima. Dakle, vrijednost je ovdje ključna riječ, društvena vrijednost koju bih ja htjela istaknuti za razumijevanje onoga što strategija zapravo treba donijeti društvu. Vrijednosti su općenito neke ideje koje nam kažu to je dobro, to je loše, to je prihvatljivo, to je pravedno. One se dolaze povezane u mrežama, u nekim hijerarhijama, pa u jednom trenutku u hijerarhiji se pojavi jedna vrijednost koja je dominantnija, koja će onda značajno usmjeravati. A kako je sama strategija jedan ključni dokument koji u sebi mora sadržavati ili barem uzeti u obzir znanja koje ima jedno društvo i vrijednosti koje ima jedno društvo, ali i s druge strane viziju, onda ona ima sa stajališta sociologije i vrijednosti dvostruku ulogu. S jedne strane ona reflektira vrijednosti tog društva, nastoji ih izraziti, bez obzira o kojoj se strategiji radi. Kad je riječ o strategiji prostora, onda pokušava pronaći operacionalizaciju tih vrijednosti u prostoru. A s druge strane ona ima i taj socijalizacijski moment jer je vizionarska, jer može promovirati neke nove vrijednosti, jer može predložiti neki pomak u toj hijerarhiji vrijednosti. Dakle, ona s druge strane nas i uči. Ona nije samo jedan dokument koji slijepo slijedi društvo i njegovu sadašnju sliku onoga što društvo to jest, nego i ono što bi to društvo htjelo biti. I sad u tom rasponu postoje brojna istraživanja i u svijetu, a i u Hrvatskoj, koja možda nisu dovoljno iskorištena, baš kad su u pitanju vrijednosti. Ta istraživanja su naravno dostupna i bilo bi dobro, ne da se one rade za potrebe neke strategije koja se trenutačno izrađuje, nego da se naprosto čitav jedan fundus nekih socioloških pa i psiholoških znanja, da se on koristi u toj jednoj interdisciplinarnoj suradnji. Evo, možda za početak toliko. Ove pripremne radove na bilo koji način za novu strategiju prostornog razvoja? Nisam trenutno uključena, iako zapravo moje iskustvo uključivanja sociologa, ako ćemo sad govoriti o toj nekoj intersektorskoj povezanosti, jest da se oni s vremena na vrijeme sporadično, bez nekog sustavnog angažmana uključuju. Nažalost, danas najčešće kad već dođe do konflikta u prostoru. Traži se na neki način da se rastumači taj konflikt, da se posreduje u tom konfliktu, iako bi bilo možda korisnije, kažem, koristiti ta znanja koja postoje. Radovi se objavljuju, istraživanja, koliko god bila mala, one se ipak rade i društvo hrvatsko koliko god još može biti bolje istraženo, ipak postoje
neki doprinosi tom znanju koji se mogu koristiti. Ja? Tom ćemo se vraćati kasnije. Ja bih samo napomenuo isto tako da je ovi paneli su jedan interaktivni format, ali bismo zapravo, ako postoji neka inspiracija za pitanjima iz publike, onda zamolili da vaše pitanje nam na nekom papiriću dostavite ovdje sa imenom i prezimenom, pa ćemo mi onda pitanja uključiti zapravo u program kako će se već diskusija odvijati i naravno jako ćemo cijeniti tu suradnju. Ja bih nastavio zapravo onda sa kolegom Lukićem da nastavimo ovako sloj po sloj naše problematike razotkrivati. Kakva je naša zapravo demografska slika? Kakva je naša snaga demografska uopće? Da li mi nas toliko koliko ima takvih kakvi jesmo uopće možemo profitirati od našeg teritorija onako kako bi to recimo bilo racionalno? Hvala lijepo još jednom na pozivu i geografi su svakako dio tog sustava promišljanja prostora jer nam je i na neki način objekt struke, a i s druge strane metodološki okvir upravo prostor shvaćen u njegovoj integralnosti od elemenata prirodne osnove pa do ove društvene nadgradnje i stanovništva o čemu ste me konkretno pitali. Ono što je zapravo važno i što mislim da u strategiji valja doista načeti je činjenica da na otprilike trećinu teritorija Hrvatske živi oko 6% njegovog stanovništva. I tu je stvarno početak svake priče o strategiji budućeg razvoja države. Jer ako prostorno planiranje shvatimo kao nekakav instrument, ne možda jedini, ali definitivno važan instrument aktiviranja svih prostornih potencijala, a s druge strane imate dijelove Hrvatske sa gustoćom stanovništva koja je ispod razine ekumene, a nismo niti tropska, niti arktička država, onda znači da uravnoteženje tih regionalnih razvojnih procesa je prvo početno pitanje cijelog našeg sustava. Tako da mislim da naša strategija valja poći u tom smjeru od krupnih, bitnih makro planova i onda na svim prostornim razinama pokušati dati odgovore na ova vaša pitanja. Ono što je bitno shvatiti, iako ćemo puno govoriti o ruralnim područjima sutra, da iako se često njih smatra perifernim i depopulacijski ispražnjenim, izmućenim, niti ta ruralna Hrvatska nije potpuno identična. Različiti su prostori Hrvatske, različiti su njihovi demografski resursi, generalno, nacionalno, statistički uprosječeno jesmo država sa vrlo lošom dobnom spolnom strukturom stanovništva u europskim okvirima i jedna od država koja ima najlošije demografske trendove. No ono što je važnije je prepoznati potencijale i demografske slike i prostora i na neki način povezujući ih napraviti korak dalje. Nije možda jasno i jednostavno objasniti zašto su se demografski procesi u Hrvatskoj u ovako kratkom vremenu, dakle objasniti odvijali na način koji jesu. Ali ono što pokazuju i europska i hrvatska iskustva, da nekoordiniranost brojnih sektorskih politika je dovela i pogoršala brojne procese i stanje u prostoru. Recimo u Europskoj uniji jasno danas postoje istraživanja koja ukazuju da zajednička poljoprivredna politika koja nosi 50% budžeta Europske unije je u velikoj mjeri rezultirala i brojnim negativnim procesima jer je bila fokusirana na produktivnost i specijalizaciju i sva ona područja brdsko-planinska, otočna, udaljenija su na neki način bila u gubitku. A to su danas ključna problemska depopulacijska područja Europe. Sličnu situaciju možemo prepoznati i u Hrvatskoj, pogotovo sa prometom. Ovaj nevjerojatno važan pomak u našem autocestovnoj povezanosti. Neke krajeve je doista iznio i doveo ih u puno povoljniju sliku. No mnoge druga područja baci u veliku prometnu sjenu. I pogledajte recimo Gorski kotar, 20.000 stanovnika, pa to je četvrtina Zagrebačke Dubrave u kojoj stanujem. Taj prostor je zapravo mogao imati dvije važne nove prometnice. Novu autocestu koja je prošla Zagreb-Rijeka i prvu hrvatsku turističku cestu u Luizijanu,
a ne da je zapravo da je autocesta kompletno zasjenila staru Luizijanu u kojoj su se pozatvarali ugostiteljski objekti i gdje je to stanovništvo koje je ovisilo o prometu danas zapravo traži nove osnove života. Znači, puno puta prostorno planiranje daje veće mogućnosti za sinergiju nego što je to do sada učinjeno, a to su pitanja strateškog opredjeljenja jednog ovakvog nacionalnog dokumenta. Tako da mislim da u tom smjeru svakako treba promišljati i demografsku osnovu. Da li sa te strane, da li ste vi uključeni do sad u izradu strategije i izvješća? Pa ja bih mogao reći zapravo slično kao i kolegica Mišetić, da mnoge struke budu konzultirane i pozivane u proces izrade dokumenata prostornog razvoja Hrvatske u određenim fazama. Geografiji danas, nažalost, puno manje nego što je to bilo možda u razdoblju do 90-ih kada je čitav sustav prostornog planiranja doživio također bitne i brojne promjene. Ja se nadam da će možda i ova rasprava i ovaj kongres u tom smjeru dati neke nove temelje i smjernice. Ja bih samo nešto sam si zapisao, pa budući da smo došli baš na tu temu. To je zapravo generalno pitanje za sve. Koji je pravi način izrade ovoga prema vama zakonu temeljnog državnog dokumenta za usmjeravanje razvoja u prostoru? Odnosno, ja bih volio da možda progovorio malo o scenarijima koji se mogu primijeniti prilikom definiranja strategije prostornog razvoja. Možda bi bilo u redu da to, jer mislim, vidim da Hrvoje pita prvo kolegicu pa vas da li ste uključeni i tako dalje. Bilo bi dobro da možda malo i o tome progovori. Pa, nisi preko reda, nego smo zapravo taman došli do tu, odnosno došli smo do jednog pitanja za ministra Lorencina, jer je njegovo ministarstvo zapravo proizvelo jednu resornu strategiju koja sasvim za nevjerovati ima glavu i rep. A ne samo što ima glavu i rep, nego je zapravo rezultat jednoga izrazito opsežnog postupka u kojoj je zapravo jedan road show koji se odvijao sigurno godinu dana posvuda u Hrvatskoj, zapravo komunicirao sa praktički svim turističkim kako djelatnicima, sektorima turizma, jednako u Slavoniji kao i na moru. I ja vjerujem da je upravo ta zapravo široka baza participativna koja je uključena bila u izradu tog dokumenta možda donijela i tu odlučnu prevagu uz naravno, ajmo reći, dosta visoku stručnu razinu obrade. Pa bi zapravo vas pitao onda s jedne strane da malo nam pričate o metodologiji same izrade i s druge strane bi vas pitao kakav je onda odnos prema tome da li bi i u kojoj mjeri bi trebala postojati jedna generalna strategija razvoja Hrvatske iz koje bi se onda donekle derivirale sve ostale resorne strategije, odnosno koliko je vama zapravo moguće sad primjenjivati vašu resornu strategiju kad nemate podršku i na jednoj višoj razini. Evo da krenemo, prije svega dobar dan još jedanput, da krenemo od kraja, a onda vi pazite da nešto poslije ne zaboravim. Ono što upravo sada je i u tijeku, naime, krenemo od ovuda. Strategija je naložila određene ključne stvari i na jedan vrlo slikovit način prikazuje što se njome želi postići. Dakle, sav obim, ono pokriva područje do 2020. godine, želi se potaknuti razvoj su investicije. Jednom inventurom potencijala je ustanovljeno da se tu radi o 7 milijardi eura u narednih tih 7 godina i da tih 7 milijardi eura bi trebalo u prvom redu kvalitativno povećati ponudu, dakle da pojača jedan segment smještaja koji nama jako fali, to su hoteli, od strukture 13% digne na 18%, da isto tako djeluje, dakle tu bi išlo jedno 30-40% tog investicijskog potencijala, nešto više 2 milijarde eura na hotele, a ostalo se raspodjeljuje na atrakcije, na određene druge turističke proizvode. To izdizanje kvalitete
i to pokretanje investicijskog ciklusa predviđa povećanje zaposlivosti između oko 30.000 ljudi, 20.000 u novim objektima, a 10.000 u ovim novo obnovljenim. Sve u svemu u konačnici treba rezultirati povećanjem turističke potrošnje, gotovo udvostručenjem, jer pored ovog dijela gdje imamo manjak kvalitetnih smještaja, dakle govorimo uvijek o ovim hotelskim, nama je jedno jako veliko područje i to definira strategija dana u predsezoni, posezoni i u nekim segmentima tijekom čitave godine imamo turizam. To su jedna polazišta, dakle što mi želimo sa tom strategijom postići. Ono što je bitno i budući moramo uzeti u obzir da sam ja 6 mjeseci na ovoj poziciji, no međutim točno i je da je strategija dobro izrađivana jer sam i na ovoj drugoj poziciji gdje sam bio, sam isto tako bio i kontaktiran i redovito smo sudjelovali i bili dijelom tijela koje je, ajmo reći, u većoj ili manjoj mjeri doprinosilo razvoju pojedinih njezinih dijelova, dakle prvenstveno u ovom konkretnom slučaju u sferi investiranja za što sam bio zadužen. Sljedeće što je bitno za napomenuti i što je meni daleko najveći izazov je da mi strategija ne stoji u ladici nego mi stoji na stolu. Pa tako strategija definira tih 10 ključnih područja gdje spadaju ključni turistički proizvodi, dakle sunce, more, sve do gastronomije, posebnih oblika turizma i tako dalje. I ja mislim da je najbitniji dio koji govori o 26 akcijskih programa. U tim akcijskim programima mi smo si odredili sada prioritet, 4 ta programa su sada u vrlo visokoj fazi pripreme i biti će izrađeni do kraja godine. Preostalih 9 će biti isto tako pokrenuto do kraja godine. Isto tako i to nisu neki opsežni dokumenti, to je ono baš izvršni dokumenti, dakle koji nam govore kako će biti sa pojedinim turističkim proizvodima. Konkretno, jedan od bitnih turističkih proizvoda nam je sunce i more. Ne? I sad tu kad kažete sunce svijetli, more je još uvijek tamo, i relativno je i čisto, gradit će se ovi sustavi za pročišćavanje i bit će čisto. No, međutim, tu je jedan čitav niz stvari koji zadire i u sferu organizacije prostora, prostornog planiranja. Mi pod hitno moramo nešto napraviti sa plažama. Razina naših plaža, organiziranost tih plaža kao proizvoda je relativno vrlo niska i to nam predstavlja u skoroj budućnosti jednu vrlo opasnu, kako se to u SWOT analizi, opasnost. Predstavlja opasnost i tu moramo djelovati i sada ide novi zakon o pomorskom dobru, ide puno toga, tehnologije idu naprijed i sad gledamo kako da to definiramo. Naravno, ponovno u sprezi. Jučer smo ustanovili jedno tijelo, međuresorsko tijelo kojeg čine zamjenici ministara, na čijem čelu je moj zamjenik, a tiče se upravo te međuresorske suradnje. Dakle, unutra su prisutno jedno 10-ak ministarstava, od graditeljstva, zaštite okoliša, pomorstva, svi oni gospodarstva, budući da tamo su investicije, ali sa svakim imamo doticaja najviše sa Ministarstvom pomorstva, graditeljstva, zaštite okoliša, po više struke su tu veze i odnosi i to jednostavno treba gurati naprijed. Tako da ne znam koliko, da vas nešto interesira šire ili detaljnije. Nismo do sad dotaknuli zapravo ovu metodologiju, koja je bila prilikom izrade strategije, koja mislim da je dosta važan segment za napomenuti. Pa metodologija je bila
reflektirat ću se barem u onom dijelu u kojem sam i osobno bio uključen, je da se u početku institut je za turizam dobio, je bio izrađivač strategije no međutim to jasno svakako nije bilo dovoljno. Tu je bio jedan pregršt stvari koje se odvijaju na terenu. U prvom redu jako puno se i prije one formalne javne rasprave strategija je bila određeni broj mjeseci. Dakle, godinu i 3 mjeseca se radilo na strategiji i kroz čitavo to vrijeme odvijao se baš po potrebi i po segmentima kako je bilo potrebno. Kontaktirale su se različite institucije i na taj način se izradio jedan prijedlog. To isto nije bilo dovoljno što je sam prijedlog bio napravljen, već se zajedno sa izrađivačem taj prijedlog dosta peglo. Bila je jedna prva varijanta koja je bila izrazito opsežna, široka i stav je bio da strategija kao dokumenat mora imati 40, 50, 70, 80 stranica, mislim može imati 101, ali nikako ne smije izgubiti preglednost i nikako ne, jasno, i one glavne i osnovne ciljeve koje se njome žele postaviti. Interesantno je i to da nama sama strategija je rekla koje korake dalje trebamo poticati u kojim segmentima, pa smo tako, mi smo, možda se sad još i ne priča toliko, ali vidjet ćete za mjesec, 2 dana će biti puno stvari u žarištu, zato jer odmah po donošenju strategije strane Hrvatskog sabora pokrenuta je izrada strateškog marketing plana. I tu je nekako najveća uloga svakako Hrvatske turističke zajednice kojoj je to glavni okvir i on se isto donosi do 2020. godine i on je sad isto tako u fazi izrade. I tu isto tako idemo istom metodologijom i putem turističkog vijeća i putem privatnog sektora, putem strukovnih udruga koje su dale i strategiji i ovom strateškom marketing planu do 2020. daju isto tako velik doprinos. Znači imamo udrugu hotelijera, imamo udrugu kampova, malih hotela i putničkih agencija. I sad tu gledam isto, imamo i putem komore i nautički turizam, tako da mi de facto pokrivamo čitav sektor i čitavu struku. Kroz tu strategiju koja je strateški marketing plan koji je sada u izradi, dakle on nam mora definirati puteve, odnosno načine, tehnike i alate kojim ćemo vrlo jednostavno prodavati zemlju u smislu turizma, dakle prodavati kapacitete, reklamirati zemlju i tako dalje. Paralelno sa time imamo i logotip i slogan koji su stari 10 godina i koji možda pitaju malo za nekakvo osvježenje ili nešto novo. Mi ne želimo raditi to jer smo mi sada ovdje pa to je od nekog vremena pa idemo promijeniti. Mogu vam jamčiti da će izgled i loga i novog dakle vizuala Republike Hrvatske u turističkom smislu i slogana biti potvrđeno isključivo i